Boćari i boćarice grada Kastva dobili su novi dom. Riječ je o 8 milijuna kuna vrijednoj investiciji unutar sportske zone u Kastvu, a koja će osim boćarima krov nad glavom pružiti i pojedinim sportskim udrugama, odnosno brojnim sportašima i rekreativcima. Ova sportska zona se stvarno lijepo zaokružuje i mislim da od ranog jutra do kasnih večernjih sati će sportaši ovdje biti, boravi, družit se i imati onaj najvažniji segment u životu, taj sportski dio, a to je onda i zdravlje. Boćarski dom nosi ime Slavka Stanića, doajena kastavskog boćanja, koji nažalost nije dočekao ostvarenje svog sna o zatvorenom boćalištu. Svečanost otvaranja popratila je zato njegova obitelj, supruga, unuci, tek kćeri sin Elda i Edi. Nama kao familija, mogu govoriti u ime cijele familije, sigurno znači jako mnogo, isto kao što bi značilo i pokojnom ocu, koji je bio i začetnik ovog projekta i mislim da bi bio jako zadovoljan, čak da je možda i premašilo njegova očekivanja. U domu površine 1200 četvornih metara u prizemlju se uz četverostazno boćalište nalazi prostor za klubove, sanitarni čvorovi, prostor za ugostiteljski objekt i svlačionice, dok se na katu nalaze dvije multifunkcionalne dvorane. Sada smo u jednoj najljepšoj boćarskoj dvorani u Primorsko-goranskoj županiji, a mislim i šire, u kojoj više nećemo morati nikog tražiti za domaćinstva, u kojoj ćemo mi ugostiti neke naše prijatelje, boćare iz drugih klubova i pružiti im to što su nekada nama drugi pružali. Primorsko-goranska županija je najsportskija županija u Republici Hrvatskoj, gdje se čak 10% stanovništva bavi nekim sportom, a jednako su velika i izdvajanja za sport. Po izdvajanjima za sport dajemo najviše u Republici Hrvatskoj. Mimo gradnje sportskih objekata kao što je ovaj, ovdje smo pomogli, što je red pomoći. Građani plaćaju poreze, pa i kastavci daju županijski proračun, red je da im nešto vratimo. Uz 300 tisuća kuna županije, boćarski dom Slavko Stanić sufinanciralo je i Ministarstvo turizma i sporta s nešto više od pola milijuna kuna. Dvorana će već sutra ugostiti prvi sportski događaj i to četveroboj ženskih reprezentacija Hrvatske, Crne Gore, Slovenije i Srbije.